Prvo okupljanje radnika u metalnoj industriji seže još krajem 19. stoljeća. Znači službeno je to 1894. Mada mogu odmah reći da nekih okupljanja i čak bi rekli sindikalnih dijelova i štrajkova je bilo 10 godina i 20 prije. To su prvenstveno bili kovači, bravari, limari, jer u to vrijeme nije još bilo izrazite industrije na području Republike Hrvatske. Sindikat metalaca u ovom obliku oformio se nakon prvog kongresa 1994. godine. Za predsjednika sindikata izabran je Ivica Jakopčević. Nakon 2 mandata na njegovo mjesto izabran je Ivo Marjanović. Nakon gospodina Marjanovića za predsjednika sindikata izabran je Vedran Dragičević. Nakon Vedranova 2 mandata za predsjednika sindikata metalaca Hrvatske industrijskog sindikata izabran sam ja. Mnogi ne znaju to u Hrvatskoj, a Đuro Đaković je bio istaknuti sindikalni čelnik. Pa to je vjerojatno jedina tvornica u Hrvatskoj koja nosi ime po sindikalnom čelniku. Sindikat metalaca Hrvatske Đuro Đaković ima ogromnu tradiciju. Već po osnivanju tvornice 1921. godine osnovan je sindikat metalaca, takozvani radnički sindikat. Đuro Đaković je imao dosta burnu povijest 90. godina nakon Domovinskog rata, kad su radnici Đure Đakovića svojim tijelima, jer je Đuro nekad proizvodio tenkove, zaustavili odvoz tenkova koji su nesebično u borbi za domovinu i za stvaranje Hrvatske države dali obol. Svakom društvenom uređenju, svakom stoljeću, ja bih tako rekao, je potrebno imati sindikat u sebe kako bi napravili tu ravnotežu ili kapital. Ako mu niko ne pruža otpor, jednostavno traži više i to nema kraja. Nakon osamostaljenja, općenito privreda u Republici Hrvatskoj se našla u velikim problemima, plus ratno stanje i velika se borba u stvari vodila da bi se zaštitilo što više radnih mjesta. To su oni štrajkovi koje u principu ljudi iz očaja. Ali ja bih više naglasio da smo mi imali i 2 štrajka interesna. To znači da smo krenuli u štrajk zato s druge strane sa našim socijalnim partnerom, poslodavcima, nismo uspjeli se dogovoriti oko kolektivnog ugovora. Jedina naša šansa je bio taj štrajk. U Žetelicama je dugo godina nisu dizane plaće i ljudi su jako socijalno bili ugroženi. I nešto su trebalo napraviti. To je oko godinu dana su trajali pregovori sa poslodavcem koji nije imao razumijevanja za to sve. I taj smo štrajk organizirali, štrajk je trajao oko 20 dana. Moram spomenuti to da nam je taj štrajk naš Ustavni sud proglasio nelegalnim, ali bez obzira na to mi smo kroz taj štrajk postigli da se na kraju, nakon mjesec i pol, potpiše kolektivni ugovor sa stranim vlasnikom. Možemo spomenuti u toj cijeloj našoj povijesti i Končar kao jednu od najvećih tvrtki koja je svojevremeno imala prije tih događanja 90-ih 20-ak tisuća radnika zaposlenih na području Republike Hrvatske. Danas grupa Končar zapošljava više od 5200 radnika, izuzetno dobro posluju, preko 60% proizvodnje je u izvozu. Imamo koordinaciju, to je jedna koordinacija u Sindikatu metalaca Hrvatske industrijskom sindikatu koja funkcionira. Imamo solidan, bi ja rekao, socijalni dijalog sa poslovnim partnerom, to je s poslodavcem. Imamo kolektivni ugovor koji važi za 8 društava unutar grupe Končar. Sindikat metalaca u svom temeljnom aktu, to je statut, ima propisano vođenje i uređivanje zaštite na radu. Tako je sindikat metalaca
formirao na svojim regijama pododbore zaštite na radu. Na pododborima zaštite na radu se pozivaju predstavnici medicine rada, inspekcije rada, gdje se rješavaju pojedine problemi u trgovačkim društvima. Sindikat metalaca ima veliku ulogu u samom djelovanju u 3. maju, jer je znači krahom Uljanik grupe 3. maj se našao nerestrukturiran sa velikim gubicima i sindikat metalaca je uz neisplatu 9 zaostalih plaća krenuli smo u projekt revitalizacije 3. maja. Evo danas, 2024. godine, evo poslujemo. Tvrdim da nema sindikata, nema ni povećanje plaća. Rijetki su slučajevi, doista rijetki su slučajevi u Republici Hrvatskoj gdje nema sindikata, da su i radnici zadovoljni, da su visoke plaće, ali da su ugovorena prava, materijalna prava radnika. Drage članice i članovi Sindikata metalaca Hrvatske industrijskog sindikata, čestitam vam na 130 godina aktivnog djelovanja u zaštiti prava i interesa članova i ostalih radnika. Posebno mi je zadovoljstvo što je mojih 40 godina sindikalnog djelovanja kroz članstvo u Sindikatu metalaca mali kamenčić u ukupnoj povijesti. Siguran sam da će Sindikat metalaca Hrvatski industrijski sindikat kroz djelovanje u okviru Saveza samostalnih sindikata Hrvatske i nadalje biti predvodnik za bolje sutra svih metalaca u Hrvatskoj. Sretno i zajedno smo jači. Pa ja vjerujem da ćemo doživjeti duboku starost, ne samo ovih 130 godina Sindikata metalaca Hrvatske, jer postoje i mlade nade, postoje zalaganja mladih ljudi koje učlanjujemo u Sindikat metalaca i oni će nastaviti naš rad kad mi i odemo u mirovinu. Svakako čestitam Sindikatu metalaca 130 godina postojanja. Čestitam svim metalcima gdje bili 130 godina od kako postojimo i neka nam Bog da još 130 godina.